pozdrav svima. Drago mi vas je vidjeti u ovolikom broju. Super, evo, tu smo malo danas u prirodi. Imamo neke nove situacije. Pozdrav Danijela. Ne, ovako, da se opustiš i to ono. Tu smo danas u novim situacijama. Temu sam danas imao na srcu da podijelim, zove se tajna našeg uspjeha. I uspjeh je nešto što ljudi gledaju na različite načine i onda u svijetu ljudi imaju određen neki pogled na uspjeh i neke stvari koje su nama možda ne izgledaju kao uspjeh, u svijetu su drugačije gledane, ali šta je zajedničko, kako mi možemo definirati uspjeh, ne? Znači, kako možemo reći da je nešto uspješno i da nešto nije? Ja bih rekao da je to na način kad mi postavimo neke ciljeve i te ciljeve ispunimo. I onda kažemo, ok, uspjeli smo u nečemu i to je mjerljivo, ajmo reći, ne? Znači, nešto smo odredili i napravili. I šta se onda događa? S vremenom kada jedan cilj postignemo, onda mogu doći veći izazovi. Ili mogu doći, recimo, prepreke neke. Ili mogu doći situacije neke svakojake. I obično mi nešto nadvladamo i onda dolazi opet novo. I znamo i u svijetu, recimo, možda možemo usporediti sa nekim sportovima i nešto. Neko trči na 100 metara pa je na regionalnom prvenstvu, onda ide na državno ili na svjetsko i to je druga razina. Ne? Mi u duhu ne gledamo na taj način, ali opet isto tako u duhu se razvijamo kao Božja djeca i naš duh raste i dolazimo u neke veće izazove. Kao na primjer, kad smo bebe, u duhu smo bebe, a kad smo mladići, već smo nadvladali zloga. Imamo ovdje i razne životinje u šuškanju i svemu, tako da tu ima svega. Znači, mi možemo biti uspješni i onda dolazimo u neki novi nivo. I koja je tajna našeg uspjeha? Šta nas kao novorođene ljude određuje ka uspjehu? Da li je Bog uspješan? Šta vi mislite? Ne? Znači, ja vjerujem da je Bog uspješan. Bog je uspješan u svemu, Bog je kreator svega, Bog sve sastavlja, Bog sve određuje, Bog zna, ima mudrost, ima dubine i sve to nama može razotkriti, a mi smo njegova djeca. Znači, možemo reći da je Duh Sveti tajna našeg uspjeha. Ja bih rekao, kako biti u većem nivou uspjeha, kako biti više popustljiv Duhu Svetome. Kako mu se više predat, kako više od njega čut, kako više poprimati stvari, jer mi sami po sebi možemo doći u tjelesnosti do nečega, ali onda postane jedna gusta magla mudrosti nedokučive u kojoj mi ne znamo kako hodati. I zato nam treba Duh Sveti, jer sa njime možemo puno veće stvari, veće nivoe, veće situacije, nadnaravne izazove, u našoj svakoj slabosti možemo nadvladati, jer je njegova milost dovoljna za svaku stvar. Znači, Ivan 14.15 kaže: ako me ljubite, zapovjedi moje držite, ja ću moliti Oca pa će vam dati drugog utješitelja da ostane u vama do vijeka. Duha istine kojeg svijet ne može primiti jer niti ga vidi, niti ga poznaje. A vi ga poznajete jer boravi kod vas jer će biti u vama. Duh istine je u nama i kaže: neću vas ostaviti kao siročad, doći ću k vama. Znači, to govori da je Duh Sveti došao u nas i on je u nama za uvijek. I zašto ga svijet ne poznaje? Zašto svijet ne poznaje Duha Svetoga, a mi ga poznajemo? Znači, to je obećanje koje je za nas prvo ispunjeno. Znači, mi u njemu imamo i kreativnosti i možemo nadvladavati situacije i možemo prepreke razne nadvladavati, ali on je u stvari tajna našeg uspjeha. Svijet ga ne vidi. Zašto ga svijet ne vidi? Zato što svijet funkcionira po 5 osjetila. A mi funkcioniramo iz područja duha. Znači, Duh Sveti u području duha i nama trebaju duhovna osjetila da bi mogli vidjeti stvarnosti iz duhovnih prostora. Znači, kaže u 2 Korinčanima 5, kaže: po vjeri hodimo, a ne po gledanju, odnosno ne po osjetilnom razlučivanju. Znači, mi ne hodamo po onome što naša osjetila nam dokučuju, nego po onome što u duhovnim stvarnostima vidimo, jer bez vjere ne možemo goditi Bogu, kaže riječ, a vjera dolazi iz duhovnih područja i mi iz nje poprimamo stvari. Kasnije ćemo obrazložiti, jer ova prvi dio ove propovjedi će biti da mi uđemo u duh, onako u duhovno sagledavanje, a u drugom dijelu ću vam dati praktične načine kako da ostvarimo određene uspjehe itd. Znači, ako vjeruješ, u stvari vidjet ćeš, jer vjera poziva stvarnosti onog nevidljivog u vidljivo. Ne? Znači, nadamo se nečemu i vjera je supstanca koja
dolazi iz duhovnog. Jer iz duhovnog i ono realno, to mi ne percipiramo dok smo u tjelesnosti. Mi mislimo da je ova tjelesnost toliko opipljiva za nas, ali iz duhovnog su nastali svjetovi. Iz riječi Božje su nastali svjetovi. Kad mi uhvatimo remu Božju za naš život, to će se sigurno manifestirati. Da li je to proročka riječ, da li je to isceljenje, da li je to bilo šta što mi uhvatimo iz riječi. Može biti direktno, osobno, može biti iz riječi zapisane, može nam zaživiti u proučavanju ili na bilo koji način. Znači, ona je supstanca stvari kojima se nadamo, dokaz nevidljivih stvari. To je, znači, bez vjere smo rekli ne možemo ugoditi Bogu. Ti moraš zakoračiti u duhovnu stvarnost i početi postajati sve snažniji, sve snažnija u duhovnom djelovanju. Znači, tvoj duhovni čovjek, tvoje biće, tvoj pravo ja, treba se osnažiti po Božoj riječi i po Božoj prisutnosti. I tu leži tajna tvog uspjeha. Znači, postoje trenuci kada ćeš početi hodati u tome u nadnaravnom. Počeš se manifestirati. Ako ti krećeš, ako ti zakoračiš po vjeri, uđeš u rizik, u molitvu za nekoga, u izgovaranje stvarnosti, u oslobađanju zlih duhova, u bilo čemu, počeš se manifestirati i to će postati nadnaravno. Da li u financijama nadnaravnim, da li u proučavanju, u molitvi za neke situacije, za neke projekte, šta god, ti ćeš početi hodati u nadnaravnom. I šta će se dogoditi? Tada ti vjera, gotovo da ni neće biti vjera, jer će to postati tvoje naravno djelovanje. Znači, svi mi smo zakoračili u nekom nivou određena područja, obuhvatili, ali kako ostati u tim područjima i onda ići na veće izazove, za to nam treba uvijek Duh Sveti, jer on je jedina tajna našeg uspjeha. I više nego dovoljna tajna. Znači, mi ćemo početi percipirati stvari na drugačiji način. I zašto? Jer kršćanstvo nije religija. Znači, mi smo ispunjeni informacijama koje drugi nemaju. Ali postoji pritisak koji ti to želi zakočiti. A mi smo tu da otpakiramo te stvari i da zakoračimo u dubine. Znači, kršćanstvo nije religija. Jedina religija koja se spominje u Bibliji da je kršćanstvo je pomagati udovicama i potrebitima. To je religija definirana u Bibliji. Pomagati udovicama i potrebitima. Znači, kršćanstvo je dioništvo božanske prirode u ljudskosti. Znači, ti trebaš početi hodati u tim stvarnostima. To su nebeske stvarnosti koje su za tebe ovdje na zemlji došle, koje se kroz tebe mogu manifestirati. Ti ne možeš biti uvrijeđen ili uvrijeđena. Jer da je Isus bio uvrijeđen na tebe, ne bi nikad išao na križ. Nego je njega neuvrijeđenost na tvoj grijeh odvela na križ zbog ljubavi toliko velike da ti nemaš pravo ili biti uvrijeđen ili uvrijeđena. Nego trebaš voliti tom ljubavi, kaže riječ, jer zapovjed koju si dobila u Novom Savezu je voli druge kao što je on volio tebe. Mi nemamo zakon, mi nemamo pravila, mi imamo zakon nove zapovjedi ljubavi da voliš druge ne kao sebe, jer to si ti standard, nego kao što je on volio tebe. To je on standard. Znači, tu ljubav ti ne možeš proizvesti sam, nego moraš biti povezan s njime da biš ju mogao oslobađati. Znači, Duh Božji u tebi, to je ljubav koja te promijenila od starog čovjeka. Kršćanstvo je odnos sa Bogom. Bog se nastanio u tebi. Božanstvene stvarnosti su postale realnost u ljudskosti. To je kršćanstvo. To nije religija. To nije pravilo. To nije neka filozofija. Znači, Ivan kaže, u Ivan 3.3 kaže, odgovori mu Isus, zaista ti kažem, zaista kažem ti, Isus uvjerava dva put, ako se tko ne rodi na novo, ne može vidjeti kraljevstvo Božjeg. Zato mi od nebeskih stvarnosti možemo, jer imamo duha Božjeg koji nam otkriva te stvari. Znači, hodamo iznad područja osjetila. Znači, ti nisi kršćanin ako nešto moliš, ako ideš u biblijsku školu, ako se trudiš, ako nešto radiš, ako si dobar itd. Ti si kršćanin jer si u odnosu direktnom sa Bogom. Tvoj duh i njegov duh su postali jedan duh, koinonija sa Bogom. Znači, mi smo dovedeni u jedinstvo sa Isusom. Kaže riječ, u njemu se krećemo, u njemu hodamo, u njemu boravimo, kroz njega sve radimo i on, po sili koji postavio nas, djeluje izvan nas. Kaže, mnogo više nego što mi molimo i mnogo više nego što mi pitamo. Razlog što mnogi ljudi pate u životu je zato što nisu razumjeli tu stvarnost. Galačanima 2.20 kaže Pavo,
S Kristom sam razapet, živim, ali ne više ja, nego Krist živi u meni. A što sada živim u tijelu, živim vjerom u Sina Božjega koji me uzljubi i predade samoga sebe za mene. Znači, ti gledaš u ovo moje tijelo, znači, ono hoda, ali ono što ti vidiš u meni, sada što gledaš, to je Krist. I možda se nećeš slagati, Ana, ali to je tako, ono. Znači, žena obično to onako malo, ali to je to, ne, ono. Znači, gledaš u moje tijelo, ali to je Krist u meni. Znači, zato Biblija kaže da je riječ ogledalo. Kaže, riječ je ogledalo. Kad gledamo u riječ Božju, postajemo ono što gledamo. I kaže, nekad da je onaj ludi, onaj koji pogleda se u ogledalo, ode i zaboravi ono što je vidio. Zato mi moramo gledati u riječ Božju, moramo vidjeti u Bibliji šta je Bog napravio od nas. Da bi mi razumjeli, rekli smo, govorio sam zadnjih par puta, sam govorio dosta o rekreiranosti u Kristu, novom stvorenju, i sad smo imali neki live isto, ne? Znači, poanta je da u život Kristo vidiš u evanđeljima, ali ono što je Bog napravio od tebe, od nas, vidiš u Pavlovim poslanicama pretežito, ne? Znači, mi moramo ići vidjeti tu tajnu koju je otkrivenu od početka vremena, koju su proroci i svi ljudi čekali, a nisu ju vidjeli. Znači, Biblija je ogledalo. Jakovljeva 1.23 kaže, jer ako je tko slušatelj riječi, a nije izvršitelj, taj je sličan čovjeku koje svoje rođeno lice promatra u zrcalu. Jer promotri se i ode i odmah zaboravi kakav je bio. Znači, ako čitaš riječ, a ne vršiš tu riječ, ti si kao osoba koja pogleda se u ogledalo i zaboravi kako izgleda. Ono. Šminkaš je satima, čovječe, pripremiš se i onda odeš i zaboraviš kako izgledaš. I nemaš sigurnost. A riječ ti daje sigurnost. Riječ ti daje ono što ti jesi. Znači, u tom ogledalu vidiš sebe. Gledaš u Krista, vidiš sebe. Mi znamo da kad čitamo, da ne uspijemo sve zapamtiti, tako, znači, pogotovo novi ljudi ili mi isto, znači, kad čitamo, neka su to neke velike dubine koje nam se otvaraju ili otkrivenja i ne uspijemo sve zapamtiti, ali s vremenom se nadograđujemo. Znači, to je gradbeni materijal našem duhu, naš duh postaje snažniji, mi postajemo žive poslanice, mi postajemo oni koji mijenjamo stvarnosti oko nas. Kasnije ćemo doći do toga. Znači, šta Pavle govori Timoteju? Kaže, u 2 Timoteju 2, ti si dakle, sine moj, jačaj milošću u Isusu Kristu. Odnosno, stoji čvrsto u milosti. Ja bih rekao na način, okoristi se sa Božjom milosti. Ti se možeš okoristiti Božjom milošću da ostvariš ono za što ti ona data. Malo da razbijemo religijske razmišljanja. Ti se možeš okoristiti s onim što je Bog dao za tvoju korist, da možeš hodati na način kako te on zamislio. Kaže, i što si čuo od mene po mnogim svjedocima, to predaj vjernim ljudima koji će biti sposobni i druge podučiti. Znači, Pavo govori Timoteju, čvrsto stoji u toj milosti i to govori vjernim ljudima, da i oni mogu druge podučiti. Znači, mi jednostavno širimo istinu o evanđelju i o snazi i o radosnoj vijesti. Znači, Bog može mnogo više nego što mi možemo zamisliti. Kada dođeš u slabost, stoji čvrsto u milosti. Kada je problem oko tebe, stoji čvrsto u milosti. Znači, milost razbija svaku demonsku aktivnost. Mi ne moramo ulaziti u konflikte sa đavlom. Mi moramo samo stajati čvrsto u milosti i vidjeti lukavstva, prepoznat i odbiti, odbaciti. Nekad uđemo u konflikt, u duhovnu bitku, da suzbimo, da odbijemo neku stvarnost. Kaže, odupri se đavlu, odupri se depresiji, odupri se žaljenju, odupri se, ne znam, tugovanju. Odupri se biti uvrijeđena. Jer Isus nije bio uvrijeđen radi tvojeg grijeha. A radio si svašta i radila si svašta. To Isusa nije zaustavilo i kaže, grijeha se tvojih neću spominjati. Jer se krv presveta prolila za tebe. Nek se to usadi u tebe. Ti trebaš naoštriti svoj duh sa Božjom riječi. Da si spremna u svakoj situaciji stajati. Kuća se mudrošću gradi. Neki ljudi vole težak rad. I misle da moraju odrađiva stvari, ali mi u stvari sa razumijevanjem tih stvarnosti ulazimo u počinak u Gospodinu. I kogo god je oko nas teška situacija, ili kogo god, recimo, pritiske koje mi imamo sada, nekad bi mislili da su to drame. A sad, to uopće nisu pritisci. To je niš, bez veze ono. Jer smo fokusirani na Božju milost. Jer smo fokusirani na ono što Bog radi i znamo njegovu riječ i hodimo po njegovoj riječi i osnaženi smo i što više upoznavamo milost, upoznavamo Krista. Ili što više upoznavamo njega,
to više rastemo u milosti. Jer je riječ govori to na dva različita načina. Znači, Božja milost je i Isus Krist u tebi, ali Božja milost je osnaženje koje ti On daje za određene stvarnosti. I nekad različiti ljudi imaju različite milosti, zato moramo prepoznati milost koju smo mi dobili. Znači, ja ne mogu sad hodati u milosti nekog druga, zato što mi se to sviđa, a nisam dobio milost za to, na primjer. Ne? Znači, moramo prepoznavati te neke stvarnosti. Znači, ali postoje neke stvari koje svi imamo, znači, to nije problematika. Znači, jednostavno, Bog je pripremio već bio u vrtu sve za Adama i Evu. On ih je postavio u vrt i oni ništa nisu morali stvarati. On je sve za njih već pripremio. I Bog je takav i za nas. Kaže, On ti priprema stol pred tvojim neprijateljima. Neprijatelji gledaju, a On s tobom priprema stol pred njima. Nema ljubomore, nema ničega što može zaustaviti ono što Bog želi napraviti s tobom i taj odnos sa njime. Podložimo se Duhu Svetoga, dozvolimo mu da On djeluje kroz nas. Dozvolimo mu da On utječe na nas. Otvorimo srce s povjerenjem prema njemu. Znači, nama treba to sveto zajedništvo, kaže preslatko zajedništvo sa Duhom Svetim. Tako da postane to naš dnevni životni stil, da to tražimo svaki dan. Vračarstvo koje je oko tebe, mržnja, religija, šta god, sve to utječe ako nisi pod vodstvom Duha. Ako si ti pod vodstvom Duha, ako si ti u odnosu, ma kakvo vračarstvo, kakve gluposti. Znači, prvo prepoznaj, pa nauči razgovarati sa njime, pa nauči se odnositi, pa traži onda smjernice, rješenja, kreativnosti za stvari koje te on vodi. Sad ćemo kasnije to otvarati. Znači, Duh Sveti je taj koji ti otkriva te stvarnosti. Znači, naša služba se recimo pomiče, ne? Znači, idemo naprijed i koja je naša tajna? Jesmo li mi to izgurali? Jesmo li šleper neki napunili s nečim pa nešto napravili? Jednostavno, Duh Sveti radi stvari. Duh Sveti radi stvari. Kaže Zaharija 4.1, ta on progovori i reče mi govoreći. To nije riječ Gospodnja za Rubabelu govoreći. Ne silom ni snagom, već duhom mojim, veli Gospod nad vojskama. Znači, ne silom i snagom, nego duhom mojim. Onda u Rimljanima 8.16 kaže, sam Duh svjedoči s duhom našim da smo djeca Božja. Duh ti svjedoči već da si njegovo dijete. A ako kao djeca Božja, onda smo i baštinici Božji. I su baštinici Kristovi. I to svijeta, jer je Abraham mu dao svijet, a Krist je nasljednik. Ako doista s njim trpimo, da se s njim i proslavimo. Smatram, naime, sve patnje današnjeg vremena nisu vrijedne usporedbe sa slavom koja se ima objaviti u nama. Jer stvorenje čeznutljivo iščekuje ovo objavljivanje sinova Božih. Svijet iščekuje da se ti probudiš. Svijet iščekuje da ti počneš goriti. Svijet iščekuje da dobije odgovor od tebe koji traži. Svijet iščekuje da ti silom Božjom promijeniš stvari u nečijem životu. Svijet iščekuje da ga ohrabriš sa stvarima koje ga ovaj svijet ne može ohrabriti. Svijet iščekuje da ti Božjom riječju nekoga izgradiš, da odmakneš neke zle duhove iz nekih situacija, da bolest neku odmakneš i šta god, svijet iščekuje da se neko probudi, da sve te stvari koje se govore jesu istinite, nisu istinite, jesu ovakve, jesu onakve, iščekuje se svijet da se neko probudi. Ne gledaj na svoje slabosti. Ne gledaj na svoja ograničenja. Jer rekao sam, ti ćeš doći umagleni zid gdje je mudrost Božja nedokučiva, gdje ju nećeš moć razumjeti. E zato ti treba Duh Sveti. Jer u tvojoj snazi možeš do jedne granice, ali sa Duhom Svetim možeš iznad. Znači, ovo ti govorim samo da otvoriš tvoje srce na to, već otvaraš vrata Duhu Svetome. Jer mnogi znate, jer ste već primili ovaj proročke riječi ili ste primili smjernice i mi znamo koliko puta nam je Bog otvorio jasne smjernice ili se sve posložilo, ili se sve napravilo itd. itd. Znači, Duh Sveti za tebe posreduje. Znači, On se očituje i o tvojoj slabosti. Vidi i tajne, ne? To sam govorio, neki dan sam objavio. Znači, ljudi u crkvi trče za blagoslovima. I ljudi dođu u crkvu i neko im propovijeda. Imat ćeš puno para, Bog blagoslivlja, prosperitet, ovo ono. Neko im propovijeda, dobit ćeš isiljenje i ovo i ono. Neko im propovijeda ovo ono. Sve su to istine, mislim ono, istine na način kad se pravilno razumiju. Ali ljudi dođu i očekuju, sad će se meni sve riješiti u dva dana, sad ću ja dobiti ovo 7 dana. I ne dogodi se. I onda ljudi kažu, pa to ne djeluje, pa Bog nije takav, pa počnu iskrivljivati Božju riječ itd. Ali tebi ne treba da primiš blagoslov. Tebi treba transformacija. Tvoj fokus treba biti
Moram se transformirati onakvim kako me Bog stvorio. Jer tada ćeš vidjeti svaki blagoslov i u njega ćeš ući. Jer u tebi je Krist i u Kristu su sva obećanja da i amen. Otac ti dao sina i sad njime ti dao kraljevstvo i šta ti još treba dati? U njemu su sva obećanja da ili amen. Možda trebaš napraviti ne znam kakve stvari, neće ti ovako sad odjednom se to stvoriti u trenutku, neke stvari možda i hoće, aleluja, ali neke stvari će ti pokazati smjernice kako se kretati i sve će ti se posložiti. Mi znamo iz naših svjedočanstva da stvari idu točno tako kako govorimo. Znači jednostavno, ti si taj koji se trebaš transformirati, da moliš za druge, da prorokuješ, da surađuješ sa Duhom Svetim, da ti on jednostavno otkriva rješenja. Znači, ljudi kad im se nešto desi, počnu plakat. Šta sam napravio krivo, jesam ovo mesono, jesam milost odmakla od mene. To je samo sebičnost, fokus na sebi. To je fokus na sebi. Jer ako se okrenemo na fokus na Boga i na transformaciju nama, onda ćemo drugačije. Ja razumijem da postoje težine, postoje razne stvari, znači sve postoji neki put, ali ja vam hoću vas probuditi. Nekoga nisam ljut, nikoga ne želim, ne želim ono, nego želim da se potaknemo, da se probudimo. Znači jednostavno, moramo postati onim s čim nas je on stvorio. Ja, i sad želim ući u praktičan dio, sagledati nekoliko aspekata kako da budemo uspješni u nekoj širini. Jer opet smo ovdje individualne osobe i obiteljski možemo gledati neke stvari i možemo gledati zajednički kao crkva. Znači, jedna od tajni mudrih graditelja je vizija i postavljanje ciljeva. Znači, vizija, kad mi imamo viziju, onda nam ona počinje davati resurse. I mi moramo postaviti ciljeve, jer bez ciljeva vizija je ono uzaludna. Znači ona će jednostavno se splamsati. Znači postavljanjem ciljeva mi dajemo platformu, omogućavamo platformu da se ta vizija ostvari. Cilj nam postavlja temelje. Cilj nam postavlja temelje, a temelji su nam pouzdano mjesto za produktivnost i omogućiti Bogu da napravi nešto po našoj vjeri. Kada mi postavimo ciljeve, to je platforma, to su temelji. Znači, bez tih ciljeva vizija će samo ispariti. Jednostavno, neće uspjeti. Znači, mi moramo postaviti temelje i ciljeve. Znači, san koji se gradi, razmjena za nešto. Ako ti neko sad da 100 kuna, ili ako ti da kreditnu karticu, ti ćeš za tih 100 kuna moći kupiti određenu količinu stvari ili s kreditnom karticom, ovisno koliko na njoj. Možda ćeš kupiti i auto. Ali recimo, u duhovnim perspektivi je tvoja vjera, kad si primio nešto iz duhovnih stvarnosti, vjera je to sredstvo razmjene. Znači jednostavno, ti vjerom poprimaš iz duhovnih stvarnosti i u svijetu djeluješ. Znači to je onaj dio kako smo prije govorili, djelom iz duhovnog, ne po osjetilnom. I Bog nam pokazuje i mi vjerom u to koračamo i jednostavno se stvari događaju. Neka se stvari dogode tek kad se pokrenemo po vjeri. Mi možemo čekati, moliti 365 dana u godini, ljudi mole 365 dana u godini, ali ako se jedan ne pokrene, ništa se neće dogoditi. Znači, to je poanta da mi jednostavno krećemo se u vjeri. To je san koji nam daje jednu razmjenu. Znači, jednostavno, cilj nam je da razmijenimo Božje značenje. Božje značenje mi mijenjamo i dajemo drugima i drugi mogu to osloboditi u osobe iza njih. Znači, mi oslobađamo u one koji su pred nama, ali ne samo u njih, nego i u one koji su iza njih. Jer to je princip kraljevstva i multiplikacije. Znači, vi kad govorite nekome, znači niste samo u djelovanju prema toj osobi, nego na ljude koji su još iza njih. I to je temelj kraljevstva i multiplikacije. Da će se multiplicirati puno brže nego u običajenim normalnim stvarima. Znači, jednostavno, mi dolazimo u područja gdje možemo utjecati na druge. Postavljanje ciljeva nam daje mogućnost da budemo spremni za veću platformu. Jer ako nemamo ciljeva, mi samo trzamo svaki dan, tu, tamo, lijevo, desno, i jednostavno ne možemo nešto ostvariti. Ali kad postavimo ciljeve, oni nas prisiljavaju, oni nas guraju da idemo naprijed. Oni nas jednostavno poguraju da idemo naprijed. Omogućavaju nas da ne razmišljamo iz emocija, nego nam omogućavaju da razmišljamo iz uma, odnosno iz Kristovog uma. Jer nam je Bog dao viziju. Nećemo mi sad odlučiti ovako odjednom, ajmo sad, ne znam,
se preseli svi u New York i tamo napravi crkvu. Znači, jednostavno, Bog nam daje viziju za nešto i onda smo mi postavljeni u tome i u to se krećemo. Znači, kršćanstvo nije religija, znači ne djeluje na bazi osjećaja, ne djeluje na bazi performansi. Kada mi radimo na bazi osjećaja, onda uvijek moramo osjećati nešto da će se dogoditi, ali onda smo mi bazirani na temelju uspjeha ili neuspjeha. Jer dolazi tuga i stvari iz prošlosti koje nas koče da mi možemo ući u nešto novo radi iskustava loših koji su bili u prošlosti. I mi taj dio moramo zanemariti. Znači, moramo vidjeti u čemu je utemeljena naša važnost onoga što radimo. To znači da mi ne smijemo uzimati vrijednost tuge ili mogućih gubitaka, nego moramo uzimati vrijednost onoga što nas pokreće u duhovnom razumijevanju. Jer ako mi gledamo na žalost ili moguće gubitke, onda se mi identificiramo sa našom snagom, sa našim prošlim iskustvima, sa našim stvarima koje su uspjele i nisu uspjele. Ali mi se moramo identificirati sa Božjom snagom. Sad ćemo malo otpakirati te stvari da vidimo kako to možemo, recimo, nekako malo bolje razumjeti. Znači, ako mi nemamo odnos sa Bogom, onda su te stvari nama teže. Ne? Jer se ne povezujemo sa njegovim umom, nego sa našim sposobnostima. Ali mi recimo trebamo emocije da bi nas pokrenule u nešto. Jer emocije su slike. I emocije mogu biti slike prošlih iskustava i loših iskustava. Ali oni su djelomično, one su kao baterije, one nam daju snagu za određeno vrijeme. Ali ako mi, oni pokreću našu volju, ali ako mi našu volju postavimo u generator energije, u Duha Svetoga, znači mi predemo njemu našu volju, jer znamo da je čovjek sastavljen od duha, duše i tijela. Znači, tijelo, ajmo reći da je mozak za tijelo kao što je za dušu um ili za duh svjesnost, ali u stvari mi kad su naše emocije potisnute zbog nekih rana iz prošlosti ili nečega, ili naš šum kad je puno informacija, onda on potisne našu volju. Jednostavno nas blokira da ne možemo djelovati. Znači, naša volja treba biti oslobođena, ona se oslobađa prvo zahvalnošću, i onda mi tu volju predajemo na generator energije, koji je Duh Sveti, koji nam počinje davati nove slike, koje nam stvaraju nove emocije, da ponovno se možemo pokrenuti u novim stvarima koje nas Bog poziva u životu. I mi u njih ne ulazimo po osjećajima, nego ulazimo po vjeri, po duhovnim stvarnostima. Vidim da vam je to u duhu malo se oslobađalo neke stvarnosti. Znači, to su ključevi, neki od ključeva. Ajmo to ovako, da ovo sad rezimiram u jednoj rečenici. Znači, to je ključ, ovo je ključ. Znači, stvari koje si postavljaš kao ciljeve za ovu ili za sljedeću godinu, znači oni se moraju postići, a ne razmišljati da li ti možeš ili ne možeš ih postići. Razumijete? Znači, ne baziramo se po emocijama, nego oni se moraju postići, a ne razmišljamo mi da li možemo ili ne možemo. A oslonjeni smo na božansku snagu, jer nam je Bog dao te informacije, na primjer. Ne? Znači, mi moramo za to napraviti, izolirati neprijatelja. Jer neprijatelj će početi blokirati pritiscima i raznim stvarima. I onda šta se događa? Mi se počnemo kao natjecati s neprijateljem. Želimo dokazati, on nam želi uzeti fokus. On nešto napravi i mi smo fokusirani na to što on radi. Mi smo fokusirani na neki blok. Mislim, naše emocije počnu goriti u krivom smjeru. Ali mi ga izoliramo, mi se s njime ne natječemo. Mi ga učinimo potpuno nebitnim. I onda smo fokusirani na ono što Bog radi. Znači, jednostavno, duh tuge je taj koji nam govori da nešto možemo ili ne možemo, da nemamo dovoljno snage za to, da ti nisi ono što jesi, da te Bog nije napravio onim čime ti jesi. Znači, jednostavno, mi trebamo tu preobrazbu, tu transformaciju. Zašto on to čini preko vas nekom drugome? Zašto on to želi napraviti preko vas drugim ljudima? Prva stvar je zato što ima pouzdanje u tebe. Možda ovo nikad nisi čuo ili čula. Bog ima pouzdanje u tebe. Druga stvar je, on ima plan za vas na zemlji i svrhu. Za svakog ovdje posebnog. Ima svrhu. Treća stvar je, on će ti da pustiti da nadmašiš svakoga koji ovo ne razumije. Svakoga koji ovo ne razumije. On će te postaviti u planine iznad svih okolnosti i pokazat će ti širinu. On će ti pokazati širinu da ti možeš vidjeti dalje. Kad se mi izdvojimo, kad se izdvojimo od tuge, od tih raznih stvari koje nas koče, znači, jednostavno,
svaki negativan, pazi ovo, svaki negativan situacija koja dođe, svaki neočekivani nesreća ili bilo šta će prouzrokovati kod tebe da rasteš. Kad ti znaš da sve radi dobro za tebe, da te, za one koji ljube Gospodina i žive s njegovom svrhom, svaka situacija koja će doći će prouzrokovati u tebi rast. Neke stvari će te trgnuti. Neke stvari, Gospodin nas želi proširiti. Ja ne kažem nesreća, ne znam kako, nego nešto, neka prepreka, nešto, neka situacija iznenadna, nešto ovaj, onako što nas malo potrese. Znači, sve to je nešto što nas pritišće da se mi pravilno pozicioniramo. Kad se mi pravilno pozicioniramo u Duhu Svetome, onda imamo izvor svih mogućnosti. Znači, mi možemo ulaziti u tuđe sfere utjecaja. Ulazimo u druge situacije i svako od nas ima određene skupine ljudi i mi kroz njih ulazimo u njihove sfere utjecaja. Jednostavno, Božje kraljevstvo se širi kroz principe oslobađanja, kroz principe ovaj, širenja radosti, kroz principe ovaj, radosne vijesti i svega što Gospodin ima, ne samo za nas, nego i za druge. Znači, mi trebamo prenijeti drugima povjerenje. Ako mi nemamo povjerenje u Boga, nećemo manifestirati ni povjerenje prema drugima. Jer kad mi imamo povjerenje, to povjerenje se jednostavno širi i se prenosi. Da drugi budu također osnaženi. Da drugi budu osnaženi od nebeskih stvarnosti. Znači, vođa bez slike ne može ništa napraviti. Ništa ne može napraviti. Kako može, a kamoli neke nadnaravne stvari? Znači, srce je prozor u osjećaje i u animacije uma, ajmo reći. U duhovnim stvarnostima mi također možemo ući, jer obično Bog govori kroz, ljudima dosta i kroz njihovu maštu. Kad vi razvijete vašu maštu, Bog će moći i pročistiti vašu maštu, prije svega, Bog će vam govoriti jasnije, odnosno On vam govori, ali ćete ga vi jasnije čuti. Jer ga sad zbog nekih stvari možda ne čujemo tako jasno. Znači, um tvoj je mjesto pristupačno za dva različita svijeta. I za neprijatelja i za Boga. To trebaš naučiti razlučivati i zato ti treba Božja riječ. Znači, osjećam se tužno, dolaze mi misli negativne, to ti ne šalje Bog. Strah, neke te stvarnosti, u kraljestvu Božjem je mir, radost i pravednost. To je bitka, kaže u 2 Korinčanima 10.3. Jer ako i hodimo u tijelu, ne volujemo po tijelu, prije smo govorili tijelo, duh. Ta oružje našeg vojevanja nije tjelesno, nego u Bogu moćno za rušenje utvrda. Znači, obaramo mudrolije i svaku uznositost koja se podiže protiv spoznaje Boga i zarobljujemo svaki um na poslušnost Kristu. Neki od vas ste napravili ugovore sa zlim duhovima. I to neću sad reći ono, ne znam kakve. Ja ne mogu uspjeti. Meni je pun kufer života. To su ugovori sa zlim duhovima. Mi se slažemo na taj način sa zlim duhovima i postepeno ponavljamo 2 put, ponavljamo 5 put, ponavljamo 10 put i polako ulazimo u kompromise sa time. I oslabljujemo djelovanje Duha Svetoga kroz nas. Jednostavno, to moramo slomiti. U Isusovo ime. Slamamo, svako od nas može reći, mi slamamo to što smo govorili. Oče, mi želimo od tebe sve što imaš za nas. Obaramo svaku mudroliju, svaka stvar koja se uzdiže iznad Krista i njegove riječi, mi obaramo. Kaže, rušimo utvrde. Kaže, kaže u Kološanima 3, ako ste dakle suskrsli sa Kristom, novorođeni, tražite što je gore, gdje Krist sjedi s desna s Bogu. Mi imamo pristup nebeskim stvarnostima. U molitvi možemo odlaziti u nebeske prostore. Za onim gore težite, ne za onima što je na zemlji, onim što je na zemlji. Ta umrijeste i život je vaš skriven u Kristu, s Kristom u Bogu. Mi smo u trojstvu. Koliko je to ludo. Mi smo skriveni u trojstvu u nebeskim prostorima. To sad da mi objašnjavamo nekome ko nije kršćanin, bi rekli s čemu ovi pričaju. To je ludilo, ali bi mi izgledalo jako dobro. Jer to je jako, jako dobro, to je previše dobro. Ako nema procesa, mi ne možemo doći na pravo mjesto. I samo ću još ovu priču ispričati i tu ćemo završiti. Znači, Nehemija, ne znam da znate priču iz Starog Zavjeta, on je trebao izgraditi grad u 52 dana. I u 52 dana je on trebao sagraditi zidine koje su bile porušene, trebao je okupiti razne skupine ljudi koje su bile posvađene i trebao je izolirati neprijatelja koji je želio konstantno napadu na raznim situacijama. Znači, on je morao u 52 dana prikupiti resurse, ljude pomiriti i napraviti gradnju. I za mene je to slika nečega što se sad događa i u našem
u našem djelovanju, ajmo reći, ne? Znači, zidine su trebali izgraditi, imali su otvore na vratima, neke stvari su iznosile smeće, a neke stvari su unosile dobre i potrebite namirnice i na zidinama su trebali biti stražari koji su gledali. A na našim prostorima, u gradovima i u regiji, postoje demonski principaliteti koji postoje već tisućama godina. I jednostavno ih neko treba srušiti, odnosno izgraditi kraljevstvo kako Bog gradi na određeni način. Znači on je u 52 dana i dobio određene gradbene materijale, pomirio ljude, zlato, mudrost, sve što je trebalo, jednostavno je on posložio. Imao je viziju. Predvidio je čak i moguće napade neprijatelja i sve spletke i situacije koje su trebale dogoditi. Znači Nehemija je to uspio posložiti u 52 dana. Bog mu je dao viziju, a on je morao postaviti ciljeve. Da bi izgradio te zidove, znači jednostavno bez tih ciljeva ne može niko izgraditi ništa. I ovo može biti slika za vas u vašem osobnom životu, u vašoj obitelji ili slika naravno i za zajednicu. Znači ciljevi su temelj, platforma koji omogućavaju tebi da po vjeri kroz te ciljeve Bog može omogućiti nešto napraviti. A oni dolaze kroz viziju. Mi možemo imati sad viziju, mi ćemo sad biti globalna crkva, imat ćemo crkve po cijelom svijetu. I šta ćemo čekati da to dođe. Ali ako mi postavimo ciljeve, možemo i to. Zašto? Jer Gospodin po sili koji dijeli u nama sve je moguće što pitamo i tražimo. Ne? I ako nas on smjerava u tom smjeru, mi to možemo. Znači jednostavno platforma tih ciljeva treba biti potrebna. Znači mi trebamo tu snagu volje, nešto što je vrlo moćno i snažno, predati Gospodinu da se on priključen Duha Svetoga i da on nam daje nove emocije, nove snage koje nisu povezane sa prošlim neuspjesima i situacijama i slikama, da jednostavno možemo ući u to. Znači, kad mi hodamo u tim emocijama, u stvari mi hodamo u nečoj snazi, u nečim drugim okolnostima koje su se dogodile. Znači, u nekoga što je prouzrokovao tu emociju. Mi moramo to nekako nadvladati i pročistiti. Znači, jer slike imaju snagu. Znači, to je onaj dio koji sam govorio prije, da to su baterije, emocije su baterije koje nam daju trenutnu snagu, ali mi moramo biti povezani na elektranu. Znači, to je ta snaga koja nam treba. Znači, samokontrola je jedna vrlo važna stvar u svemu tome. Samokontrola je jedan plod duha koji nam omogućuje da mi poredamo situacije, jer onda mi planiramo. I kad planiramo, mi imamo autoritet. Zapamti ovo. Kad planiraš, kad postavljaš ciljeve, ti imaš autoritet. I naravno da sad postoji ona stvar kad ljudi kažu, joj, sad se ja krećem kako duh zapuše, ali kad se krećeš kako duh zapuše, na primjer, imamo i te primjere, sad i na Nehemiju koju sam rekao, imamo i primjere, na primjer, i Josipa i druge stvari koje su vodili, ne znam, velike države i tako dalje, ali i Pavo, kad mu je duh rekao moraš ići u, ne znam, Makedoniju ili negdje jer je zapuhao duh tako, on je morao strateški organizirati prijevoz sa brodom, putovanje i sve to što je bilo potrebno. Znači, on je morao ciljeve postaviti. Nije čekao da ga ne znam, anđeo odnese u Makedoniju. Znači, mi moramo postaviti ciljeve da bi se viza postavila. Ako imaš cilje, onda druga stvar je, ne smijemo biti podijeljeni. Ej, meni sad Bog rekao viziju, ovo i ono, ali sutra sam ja već to zaboravio. I ja kužim da Bog mi može danas promijeniti neku stvar, ali ako meni mijenja svaka dva dana, onda sam ja podijeljen. Ja nisam čvrst u vjeri. Kao kad su Izraelci došli sa Jošom na rub zemlje, pa su rekli, joj, sad mi ne možemo doći u zemlju osvojiti jer su tamo veliki divovi. Znači, oni nisu bili potpuno uvjereni. Kaže da riječ da Izraelci nisu vidjeli obećanu zemlju jer nisu bili potpuno uvjereni. Znaš ti koliko, da si ti potpuno uvjeren ili uvjerena koje stvari možeš napraviti? Znaš ti kad biš pojao sladoled da biš išao u grad ga kupiti u 1 ujutro? Da si ti potpuno uvjeren za stvari. Da si potpuno uvjeren za Božje stvari. Da si potpuno uvjeren za svoje isciljenje. Da si potpuno uvjeren za svoje oslobođenje. Da si potpuno uvjeren za projekte koje ti Bog stavi u tvoj život. Koje god da jesu. Ti sve možeš postići. Bez problema. Jer to radiš po sili, po Gospodinovoj sili, po milosti koju ti daje. Znači jednostavno taj autoritet ti daje. Jer autoritet planira. Autoritet je menadžer. Znači jednostavno mi trebamo odlučiti upravljati našim vremenom također, ne? Znači, kako Gospodina uzdignuti danas? Kako Gospodina uzdignuti u nečijem životu? Kako Gospodina postaviti u današnjim situacijama? Kako milost Božju koja nam je dostupna danas iskoristiti na najbolji način? Mi trebamo dobro planirati naše vrijeme također, ne? I naravno da postoje razne sezone i razne situacije i Nehemija je to napravio na odličan način i on je imao uspjeh i bio uspješan u tome. I ako mi želimo biti uspješni, tajnu uspjeha smo danas otkrili, to je Duh Sveti, i
dali smo neke smjernice oko planiranja, oko postavljanja ciljeva i oko odnosa i načina. Jer ako ne znaš kako ćeš, kaže, možeš moliti i Duh Sveti će po tebi moliti po neizrecivim uzdisajima. Ako patiš, ako trpiš, Duh Sveti će moliti neizrecivim uzdisajima. Ne da ćeš ti moliti u jezicima, nego ćeš imati porođajne muke jer će Duh Sveti kroz tebe probiti u šta god ti je potrebno. U šta god ti je potrebno, s kojim god se problemom nosiš, jednostavno ćeš ga probiti u porođajnoj molitvi. Jer će Duh Sveti neizrecivim uzdisajima kroz tebe to savladati. Mislim da smo već dosta prošli, pa ne bi danas išao dalje. Mislim, imam samo još, ja mislim, 2 sata bi mogao, ali nećemo više jer će nam doći mrak, šalim se. Da, imam još toga, ali slava Gospodine, ajmo samo moliti za ovo, za ovu riječ. Hvala ti, Oče, na tvojoj milosti, hvala ti na tvojem vodstvu. Mi želimo sve naše emocije iz prošlosti ili situacije ili tuge ili bilo koje žaljenje, mi kažemo dosta u svoje ime. Mi kažemo, Gospodine, tebi predajemo našu volju, tebi predajemo naše srce, pročisti nas, osnaži nas, želimo biti spojeni na tebe, želimo biti u odnosu sa tobom, želimo biti povezani za svaku dnevnu situaciju u našem životu. Sad nas osnaži, sad nam daj snagu, daj nam novu snagu, daj nam emocije radosti, uspjeha, mira, ljubavi, pravednosti. Osnaži moje srce danas, osnaži moj duh danas, razbi svaku stvar koja me koči, ja želim ići na veći nivo. Ja želim ići na viši nivo. Ja znam tajnu uspjeha. Ti si moj uspjeh, Duše Sveti. Ja želim s tobom razviti odnos. Očitaj mi se danas, očitaj mi se u snovima. Očitaj se sutra, ovih 7 dana. Gospodine, oslobodi darove ove ljude. Oslobodi tvoje misli, oslobodi tvoje kreativnosti. Oslobodi tvoju silu. Za sve ono što mislimo da ne možemo, za svaku slabost, dozvoli Božoj sili da sada zapuše u tebe. Božoj milosti da sada pokrene stvari. Svako breme puca u pomazanju Duha Svetoga. Svako breme neka pukne sad u Isusovo moćno ime. Korama šokara mante lekara basoto korobo šokara manto. Korama seka mante kabase. Mi kažemo svakom ugovoru koji smo napravili sa đavolom, mi sad slamamo u Isusovo moćno ime. Svaki ugovor mi sad slamamo u moćno ime. Svako prokletstvo izjavljamo je na križu. Krv se prolila da bi ja bio slobodan, da biš ti bio slobodan, da biš ti bila slobodna. Krv se prolila presveta, nevjerovatna milost očitovana, ta ljubav data za tebe jer si vrijedan, jer si vrijedna. Jer si vrijedan, jer si vrijedna te žrtve. Gospodin te neizmjerno voli. Hvala ti, Oče, što puca breme svakog okova. Hvala ti što puca svaka težina, što puca svaka neizvjesnost. Ti stvaraš nove konstrukcije. Ti gradiš zidove gradova. Ti gradiš čuvare postavljaš. Ti gradiš tvoju crkvu zajedno. Ti osnažeš ljude da zajedno jedni drugima smo osnac. Jedni drugima smo dio tvoga tijela. Ti si glava. I hvala ti na darovima koji se oslobađaju jedni drugima za izgradnju, za zrelost. Hvala ti na tvojoj milosti, Oče. Hvala ti što svaka težina puca danas u Isusovo ime. Danas je dan tvoje slobode. Danas je dan tvoje slobode, jer gdje je Duh Sveti, tamo je sloboda. Hvala ti, Oče, na tvoje milosti. Kira me šukara manterik, sidrevi, sidris. Thank you, Jesus, for your grace. Hvala ti, Oče. Amen, slava ti, Gospodine.